Danas ti pristupam kao svjetlost. U tvome životu osjećaš kako tama ulazi, kao da nešto zastire tvoje srce, te ne možeš vidjeti jasno stvari. Dogodi ti se da ne vidiš smisao događaja, da ti neke bolne situacije, razočaranja, paraju srce. Zastor je na tvome srcu. Zato ne možeš vidjeti stvari jasno. A sada dolazim da razgrnem zavjese s duše tvoje, da otvorim ono što je zastrto i uđem u tvoju nutrinu, u tvoju dušu i ispunim je svojim svjetlom. Dolazim ti kao onaj koji donosi dan, jasnoću u tvoj život i tvoje životne događaje. Zato primi moje svjetlo. Mnoge stvari koje te pogađaju, koje su ti teške, koje su ti bolne, sada postaju jasnije. U mome svjetlu počinješ shvaćati da sam prisutan u svemu što ti se događa, da nigdje ne možeš reći da me nema. Tu sam, u svakoj tvojoj životnoj situaciji, u svakom tvome padu, u razočaranju, ja pronalazim put da te preobrazim, da te približim sebi, da te povučem. U svemu što ti se događa, ja ti dajem smisao i dajem ti milost da budeš slobodan, da zakoračiš u veću istinu. To u tvome životu može biti onda ako prestaneš sa odbacivanjem svoga života, ako prihvatiš ono što ti se događa, bez obzira koliko bilo čudno i teško i bolno, kada to prihvatiš kao dar, kao milost i zahvalnosti svemu onome što se događa, povjerit ćeš primiti dar moje ljubavi i osjetit ćeš kako tvoju dušu ispunjaju valovi svjetla. Danas u tvoju dušu unosim svjetlost. Izlijevam svoj mir. Neka se u tvoju dušu zato izlije ljubav Božja. Primi Duha Svetoga. On je svjetlo istinito. On će ti dati jasnoću u svemu onome što ti je nejasno, u svem onome što zastire tvoje srce. Primi Duha Svetoga, Duha istine, jer jedino istina može ti dati mir i slobodu. Ljubim te i darujem ti svoj mir.